Dođi mala, dođi. Marijan Hrvoj zbog nabujale kupe dosad je promijenio 4 ili 5 kuhinja, više ni sam ne zna. Pa evo, mogu vam pokazati, evo do ispod utičnice. Točno do ispod ovog elementa. A ovo sve, ostalo ovaj prazni prostor, to su bili elementi koji su uništeni, koji su bačeni. Znači, od kuhinje je ostalo ovo što vidite. U Žažinu se doselio prije 4 godine. Mislio je, kaže, da dobro poznaje sve susjede, mahom vikendaše iz Zagreba. No nakon što se povukla kupa 3. put ove godine, isplivali su problemi. Naime, Marijan je doznao, kaže, da se pomoć poplavljenim mještanima dijelila prema čudnim kriterijima. Donirane kućanske aparate, tvrdi, dobili su ljudi kojima kuće nisu ni bile poplavljene. Znači, 4 obitelji su dobili sve po duplo ili po jedan element, a nas nije niko niti obavijesti. Svoje sumnje iznio je načelniku općine Lekenik. Načelnik mi je dao jedno tvrdo obećanje i ja se sad držim njega. On ako neće riješiti naš problem tu i da ne stvara konstantno nekakvu napetost između nas stanara ovdje, ja ću to se čekati. Posle toga, to sam mu ja rekao u općini, poslije toga ja ću to dati sve na USKOK i na sve institucije koje, a one su već s time upoznate. Znači, dovoljan je poziv telefonski da vidimo kud je ta pomoć usmjerena i ko je ovlastio koga da to dijeli. Da se pomoć dijelila onima kojima nije trebala, uvjeren je i Marijanov susjed Ivan Šerkezi. Ja sam u 9. mjesecu kad sam trebao prijaviti štetu, išao sam dolje, onda su rekli ne može jer imate osigurano. Ja sam odustao od toga. A ovi svi ovi koji su primili, svi imaju osigurane kuće. Znači oni su mogli primiti. No načelnik općine Ivica Perović kaže kako je raspodjela kućanskih aparata išla preko Crvenog križa, te da nepravilnosti nije bilo. Ja ne mogu biti vidovit, niti znati ako nemam informaciju, znači ako nije prijavljena šteta, ne samo ja, nego djelatnici općine Lekenik, da li je nekome stradalo nešto od kućanskih aparata ili ako su imali osigurano, znači da li mi je ta šteta osigurana. Oni meni sad kasnije kažu da su oni bili osigurani, ali da nisu imali osigurane kućanske aparate. Znači to su mogli prijaviti u prijavama štete i ja ih ovom prilikom pozivam, znači ponovno je proglašena elementarna nepogoda prošli tjedan u četvrtak za ovu zadnju poplavu, znači oni sve ono što nemaju osigurano mogu prijaviti i u slučajima znači bilo kakvih budućih donacija mi ćemo onda imati podatke o oštećenima. Međutim, nezadovoljstvu mještana Žažine ovdje nije kraj. Marijan Sigur, osim u općinu, prstom upire i u Hrvatske vode. Bez ikakvog su razloga, kaže, porušili nasip koji brani središte mjesta od nabujale kupe. U 2. mjesecu naš 4 mještana smo ga podigli na razinu ovog nasipa što je tu iza vama iza leđa. Složili smo vreće i zatrpali sve sa pijeskom što se vidi na onim fotografijama. Da bi gospoda iz Hrvatskih voda i vodoprivrede došli, to raskopali jedan dan, jedan petak i više se nisu pojavili do 12.9. do poplave. Ono što je bitno reći da nasip nije popustio, znači ni u jednoj poplavi, da nije bilo ljudskih žrtava, da nije bilo stradalih, znači ni objekata, znači u branjenom području. Ovo o čemu smo govorili malo prije je takozvano nebranjeno područje i to je ono što mene kao načelnika općine čini zadovoljnim. Mještani upozoravaju i na stanje u obližnjoj šumi koja je devastirana tijekom gradnje nasipa, iako je vodostaj kupe već opadao. Pitaju se što se ovdje pumpalo, osim nečijih radnih sati.